Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Hrvatsko ministarstvo poljoprivrede donijelo je u srpnju novi pravilnik kojim se uvodi kontrola većeg broja vrsta voća i povrća uvezenih iz nečlanica Europske unije. Upravo uvođenje novog pravilnika rezultiralo je pobunom nekih zemalja iz regije, a najviše reakcija došlo je iz Srbije. Kako bi riješio nastalu situaciju, ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić je o novom pravilniku, kojem su uvedeni inspekcijski nadzori i kontrole većeg broja vrsta voća i povrća uvezenih iz nečlanica Europske unije, razgovarao s kolegama ministrima iz susjednih država te ih pozvao na sastanak u Hrvatsku sljedeći tjedan. Iz Ministarstva poljoprivrede Republike Hrvatske podsjećaju da pravilnik o inspekcijskom nadzoru i kontroli usklađenosti voća i povrća s tržišnim standardima ima za cilj isključivo bolju zaštitu potrošača. Stoga su pravilnikom uvedeni inspekcijski nadzor i kontrola nad većim brojem vrsta voća i povrća koje se uvozi iz trećih zemalja, a iz ministarstva ističu kako je u skladu s tim prilagođena i visina naknade za izdavanje certifikata u usklađenosti s tržišnim standardima. Pravilnik koje je donijelo Ministarstvo poljoprivrede odnosi se na 168 zemalja u svijetu, znači ne na zemlje u okruženju, nego znači na sve zemlje koje su izvan Europske unije. Intencija pravilnika je isključivo znači briga o kvaliteti hrane koja dolazi u Republiku Hrvatsku i ni u kojem slučaju nije bila intencija nanošenje bilo kakve štete našim susjednim zemljama. Žao mi je ako se to ispolitiziralo, znači to definitivno nije tako trebalo biti. Po meni ne postoje razlozi niti za protumjere koje je uvela Republika Srbija, ali dobro, očekujem da ćemo sjesti sa ministrima i susjednih zemalja kroz tjedan ili dva i da ćemo vidjeti u čemu je točno problem. Do sad smo dobili prigovor samo Republike Srbije i vidit ćemo šta se može napraviti po tom pitanju. Novim pravilnikom naknada za inspekcijski nadzor povećala se s 90 na 2000 kuna. Upravo iz tog razloga ministri četiriju zemalja regije Srbije, BiH, Crne Gore i Makedonije pozvali su hrvatskog ministra poljoprivrede Tomislava Tolušića na sastanak u Podgorici najkasnije do kraja ovog tjedna. Ono što bih ja napomenuo, cijena robe u jednom kamionu koji dolazi u Hrvatsku je negdje otprilike oko 250 do 300 tisuća kuna, pregled je 2000 kuna. Znači tu govorimo o nekim ciframa koje na jednoj generalnoj razini nisu stvarno uopće velike. Prošli tjedan je konkretno iz Republike Srbije pregledano, mislim, 5 kamiona, iz Bosne i Hercegovine 3, iz Albanije 1-4 kamiona. Govorimo stvarno o relativno malom broju, ali kažem, žao mi ako je to dovelo do problema sa druge strane. Tu smo, ako trebamo sjeti razgovarati, Ministarstvo poljoprivrede je tu. Ministar Tolušić rekao je da se pravilnik koji je donijelo njegovo ministarstvo odnosi na 168 zemalja u svijetu koje nisu u Europskoj uniji, te je dodao da mu je žao ako se to ispolitiziralo jer definitivno tako nije trebalo biti. Međutim, resorni ministri trgovine Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije uputili su Hrvatskoj sedmodnevni ultimatum da povuče pravilnik kojim je povećala cijenu inspekcijskog nadzora za uvozno voće i povrće. Ministri su odluku Hrvatske nazvali diskriminatorskom i neprihvatljivom, te su ocijenili kako će štetu trpjeti sve zemlje ako Hrvatska ne povuče mjere. Pozvali su Europsku komisiju da se uključi u rješavanje problema s tim da će Crna Gora i Makedonija kao članice WTO-a pokrenuti postupke pred tom organizacijom, a i sam ministar Tolušić komentirao je kakve bi sankcije mogle biti za Hrvatsku ako do postupka od strane susjednih zemalja ipak dođe. Pa to ćemo vidjeti, ali opet kažem, po meni za takve protumjere nema apsolutno razloga. Podsjetimo, Hrvatsko ministarstvo poljoprivrede donijelo je u srpnju novi pravilnik kojim se uvodi kontrola većeg broja vrsta voća i povrća koje se uvozi iz trećeg zemalja nego do sad, a naknada za inspekcijski nadzor povećava se s 90 na 2000 kuna. Turistička sezona na samom je vrhuncu, posebno su zadovoljni njome u općini Postrana koja iz mjeseca u mjesec bilježi sve bolje turističke rezultate. Podstrana je prepoznata kao turistička hit destinacija Splitsko-dalmatinske županije. Malena općina na domak Splita svoj gospodarski razvoj temelji upravo na ovoj ekonomskoj grani. Za sada joj ide jako dobro. Rast broja turističkih noćenja i dolazaka u prvih 7 mjeseci ove godine veći je u usporedbi s istim lanjskim razdobljem za više od 20%. Evo, fantastično, danas se gleda pokazatelje za prvih 7 mjeseci. Ove godine u usporedbi sa 7 mjeseci prošle godine 24% porast broja noćenja u brojkama. Prošle godine u tom periodu je bilo oko 262.000 noćenja, ove godine preko 320 i nešto tisuća noćenja, znači porast broja noćenja, porast broja dolazaka, Postrana je puna, Postrana postaje destinacija, a na meni i timu ljudi oko mene je da napravimo Postranu prepoznatljivom destinacijom. Turisti su prepoznali Postranu, a ona njihove potrebe. Sve više se ulaže u razvoj komunalne infrastrukture, a koriste se i prednosti malenog mjesta i geografskog položaja. Prvo,
općina će sa svoje strane, općina, kroz izgradnju komunalne strukture, stvaranje svih preduvjeta, znači da pružimo gostu uslugu, a s druge strane mještani, gospodarstvenici, poduzetnici investiraju, prepoznali su blizina Splita, trajektne luke, željeznice, bolnice, otoci. Znači vi ste na Braču za 20 minuta ili pola sata ili sat vremena na Hvaru, za sat vremena. Znači Fontana ima prednost grada Splita i tu prednost ćemo mi iskoristiti. I kolovoz i rujan u Postrani zabilježit će prema najavama dobre rezultate u turizmu. Kada se podvuče crta, biti će ovo rekordna turistička godina za ovu općinu. Gradonačelnik Splita Andro Krstulović Opara i njegovi zamjenici Jelena Hrgović i Nino Vela primili su Antonija Nikolića i Paška Zekića iz udruge Mladi robotičari, koji su na svjetskom prvenstvu robotičara u Japanskoj Nagoji osvojili titulu svjetskog prvaka. Osnovnoškolska ekipa Kro Adriatic iz udruge Mladi robotičari sudjelovala je na svjetskom natjecanju robotičara u Japanskoj Nagoji u periodu od 27. do 30. srpnja. Na natjecanju su nastupili najbolji robotičari iz više od 40 zemalja svijeta, a upravo su u kategoriji Soccer Light Primary naši robotičari postali prvaci svijeta. Pa zapravo, ja sam to očekivao. Oni nisu, ja jesam, ali... Eto, bili smo bolji, nismo bili samo dobri u robotima, ali mi smo bili dobri u tehničkoj dokumentaciji, plakatu, predstavljanju, timskom duhu i u super timovima. To je kad se igra 4 tima protiv 4 tima. Počeo sam se baviti robotikom od 5. razreda osnovne škole. Bavim se već 3 godine s tim da sam odmah od jednog 6. mjeseca robotike krenuo na natjecanja. Jedino mi ova godina bila uspješna. Bili smo na 3 natjecanja, na sva 3 smo osvojili prva mjesta. Ponosni smo rezultatima i nadamo se da će sljedeća godina biti još bolja i uspješnija. Mladi robotičari s predstavnicima grada razgovarali su o tome kako im je bilo u Japanu te koliko im znači ovaj uspjeh. Istaknuli su kako nije lako ostvariti ovako dobre rezultate, međutim upornošću i predanim radom sve je moguće. Prošle godine smo bili drugi u svijetu, u njemačkom gradu Leipzigu. A iza toga smo mislili da ne možemo bolje od toga. I nakon nekih 50 do 100 sati rada smo uspjeli ostvariti cilj i postali smo i prvi u svijetu. I to je zapravo otvorilo još veće mišljenje da ćemo ove godine možda opet postati prvaci. Do tada ćemo napraviti 4. generaciju robota. U 3. generaciji smo pokušali to vrstu materijala robota, a u 4. ćemo vjerojatno poboljšati senzore i nove motore ćemo staviti puno jače. Hrvatska ekipa potukla je vele sile kao što su Rusija, Amerika, Francuska, Kina i Japan. Zlato iz Japana rezultat je kvalitetnog, ali i požrtvovnog rada mentora naših mladih robotičara Zorana Vukića i Tonija Jagnjića. Napravili smo iznimna rezultat zahvaljujući njihovom trudu, angažmanu u proteklom periodu. Oba dvojica se bave robotikom 3-4 godine. Mali Paško kroz klub mladih tehničara u školi, a Antonio kroz udrugu mladih robotičara u Splitu. U Japan smo išli u organizaciji Hrvatskog robotičkog saveza uz potporu kojekakvih donatora. Zahvalan sam svima njima, odnosno prije svega dečkima koji su mimo mojih očekivanja napravili tako sjajan rezultat. Oduševljen radom i rezultatom mladih robotičara bio i gradonačelnik Andro Krstulović Opara te njegovi zamjenici. Uzmite sve retke. Sve minute i sekunde medijske koje bi političari oduzeli od njih, oduzmite ih nama i dajte ih njima. Prezadovoljan i ponosan. Bravo, momci. Kao što znate, pred nama je izazov proračuna koji treba donijeti i sigurno je da ćemo računati na to da ovi naši zlatni dečki dobiju podršku i da nastave sa gradom. Tako je bilo i protekle godine i nema razloga da ih ne podržavamo i dalje. Ove vrijedne talente i njihove vještine koje su razvili do toga da budu ovjenčani ovom zlatnom nagradom, mislim da je svakako vrijedno podržati i dati im zamah da mogu nastaviti se razvijati doista
u mlade robotičare ili mlade ljude koji doista razmišljaju kreativno. Radi djelatnost udruge za promicanje robotike i novih tehnologija, mladi robotičari prepoznati su kao kvalitetni i korisni za lokalnu zajednicu, što je rezultiralo time da se sredstvima proračuna grada Splita planiranim za financiranje javnih potreba u tehničkoj kulturi već nekoliko godina putem javnog natječaja sufinancira programska djelatnost ove mlade udruge, što bi im svakako trebalo pomoći u ostvarivanju dobrih rezultata i u budućnosti. Domaće je najbolje. Naziv je to zanimljive karavane koja u ovim ljetnim mjesecima putuje duž Jadranske obale. Riječ je o manifestaciji kojom se promoviraju hrvatski domaći i lokalni proizvodi. Domaće je najbolje zaživjelo je i na Zadarskoj rivi, gdje će se do četvrtka moći kupiti razni prehrambeni proizvodi i rukotvorine. Nakon noći punog mjeseca, Zadarska riva postala je mjesto održavanja još jedne manifestacije na kojoj se promoviraju hrvatski autohtoni proizvodi. Sajamska karavana pod nazivom Domaće je najbolje okupila je izlagače iz svih krajeva Hrvatske koji su i ovoga puta ponudili svoje najbolje proizvode. Riječ je o sajmu Domaće je najbolje. Tko sve sudjeluje, otkud su izlagači? Izlagači dolaze iz cijele Hrvatske, imamo iz Slavonije, iz Međimurja, imamo iz Splitske, Šibenske županije i svega pomalo. Jel? A da li ste samo koncentrirani na Zadar ili manifestacija putuje duž Jadranske obale? Pa mislim da putujeće jedna karavana, krećemo sredinom 6. mjeseca, završavamo krajem 9. i obilazimo sve dijelove Jadranske obale. Od Novigrada u Istri pa dolje sve do Trogira. I kako turisti, a i domaći gosti reagiraju na vaše proizvode, ko više cijeni domaće, stranci ili naši? Pa, ne mogu baš sad reći ko više, mislim da jedni i druge znaju cijeniti. Mi smo već lagano postali prepoznatljivi jer u neka mjesta već 5 godina odlazimo u nekom sličnom periodu i njihovi gosti su sretni kad nas vide, jel? To smo baš imali ovo ljeto par puta doživjeti i bili smo baš jako sretni s time. Jel? Kako je u Zadru? Pa u Zadru nam je super, uvijek nam je u Zadru super i uvijek imamo dobru suradnju sa gradom i sa turističkom zajednicom i na tome smo im isto veoma zahvalni, a mi smo zajedno jedna dobra simbioza. Jel? Što vi na svom štandu nudite? Pa mi vam imamo ovako kupinovo vino, jel? Naši izlagači imaju sve od Bračkog kamena, od hrvatskog proizvoda, odjeće za djecu, od krčkog sira, fritula domaćih najboljih, jel? Pa tako, možete se malo prošetati pa vidjeti šta ima. Jel? Osim ponude hrane i pića, na sajmu Domaće je najbolje, mogu se pronaći i brojne zanimljive rukotvorine. Mi smo mali obiteljski obrt koji se bavi izradom odjevnih predmeta. Znači, izrađujemo bodiće, zatim haljinice, trakice za kosu i osobnosti, što je vrlo lijepa stvar, što naši bodići imaju male natpise, tako da ljudi koji dolaze kod nas u Hrvatsku, znači naši Hrvati, nose te male naše uspomene u svoju zemlju. Bitno je da to je sa hrvatskim natpisom, tako da se to tamo vidi, da se ljudi podsjećaju na svoj jezik. Kada je cijela ideja nastala, kada ste se počeli baviti s tim, ja moram izvući ovaj jedan, to jest pokažite moj tata bolje kuha od mame ili što još već imate tu? Pa ovako, ovo je jedan, znači moj tata kuha bolje od mame, u biti imamo i sa drugim natpisićima, ovako tipa nešto, znači kuham bolje od mame, tako, slatki mali natpisići koji su onako simpatični. Ko sve to kreira, koje materijale koristite? Ovako, ovo su materijali, ovo je, na primjer, Čatex Čakovec materijali, znači materijali iz Hrvatske, a ovi drugi materijali, s obzirom da, nažalost, kod nas više ovakve proizvodnje nema, to su materijali koji su iz Turske. Ali sve se šiva kod vas? Sve se šiva kod nas u Zagrebu, naravno, ja i moj suprug to sve krojimo i radimo. Znači vi radite kroj? Tako je, mi to radimo i naša djeca nam u tome pomažu. Što, kako Zadrani reagiraju? Evo, vi ste s ovom karavanom duž cijele obale već par godina, ako se ne varam. Kakve su reakcije, kako Zadrani reagiraju, kako gosti reagiraju? Pa ovako, izuzetna mi je čast biti ovdje u Zadru, inače sam ja rodom iz Zadra, tako da mi je naravno da sam izuzetno ponosna i drago mi je biti ovdje na našoj Zadarskoj rivi. Apsolutno, to mi je izuzetna čast. A što se tiče ostatak obale, gdje ste sve do sada bili? Pa ovako, tek ćemo sad nastaviti karavanu sa gospođom Lipuharkom, tako da dalje gdje se ide pa ćemo ići. Vi ćete njezinim stopama. Apsolutno. Sajam će na Zadarskoj rivi potrajati sve do četvrtka, kada će se karavana pod nazivom Domaće je najbolje preseliti u Starigrad. Pred nama su i sportske minute.
Kako je i najavljeno, kamp Real Madrida započeo je s radom na terenima RNK Split, te će u sljedećih 5 dana djeca iz raznih dijelova Hrvatske, ali i inozemstva, pod budnim okom licenciranih trenera iz Španjolske te domaćih trenera, asistenata, imati priliku kroz trening i nogometnu igru doživjeti jedinstveno iskustvo rada kraljevskog kluba. Uz velika očekivanja, ali i veliku gužvu na terenima radničkog nogometnog kluba Split, započeo je dugo očekivani kamp kraljevskog kluba u srcu Dalmacije. Organizatori ovog kampa nisu skrivali zadovoljstvo, te su istaknuli kako je ovo već sada jedna uspješna priča. Imamo negdje oko preko 100 igrača, to su pretežno mlada i mala djeca, ali cilj ovoga kampa je da dijete osjeti duh Real Madrida, tako da jednoga dana može da zaigra kao i Modrić, kao i Šuker, kao i Jarni, kao svi. Zašto ne? Ja. Pa imamo 3 trenera od Real Madrida. Djeca će da rade meteorologiju kao što se radi u Real Madridu. Ovakvi kampovi se rade po svijetu, da se pokaže djeci kako se to radi u jednom velikom ili ogromnom klubu kao Real Madridu. Hvala Bogu, ima svak svoju filozofiju od nogometa, ali mi znamo ko je Real Madrid i jedna zanimljiva informacija je da Real Madrid stvarno proizvodi mnogo igrača, ali ne dopušta im da idu u prvi tim dok se ne dokažu. Iz Španjolske su stigla 3 trenera kako bi mladim nogometašima na što jednostavniji način približili rad u kraljevskom klubu. Trenerima iz Madrida pomagati će i domaći treneri, a sve s ciljem kako bi svako dijete dobilo potrebnu pažnju i osjećalo se zadovoljno, jer je to upravo i cilj ovakvih kampova. I've been doing this for nearly 3 years. Kampove Real Madrida radimo gotovo 3 godine. Djeca ovo obožavaju jer imaju priliku puno naučiti od nogometnih vještina i tehnika pa sve do osobnih i nekih drugih vrijednosti koje rastu s godinama. Treneri u svom radu koriste metodologiju Real Madrida pa će tako i ova djeca trenirati na način na koji trenira Real. Biti će svega od specifičnih situacijskih nogometnih vježbi pa sve do razvijanja nekih vrijednosti koje sam već ranije spomenuo, kao što su poštovanje jedni drugih, fair play, timski rad i ostale stvari, jer ovo je puno više od nogometa. Više smo bazirani na razvoj djece i motiviranje njih kako bi ostali u sportu koji vole. Biti će ovo odlično iskustvo za sve. Preko 100 djece upisalo se na ovaj kamp Real Madrida, te će u sljedećih 5 dana uživati i učiti nogometne vještine na terenima radničkog nogometnog kluba Split. Mladi nogometaši u Split su stigli iz svih krajeva Hrvatske, Europe, ali i susjednih zemalja. Imam 7 godina, dolazim iz Sarajeva. Koliko dugo igraš nogomet? 2 godine. Recimo, odlučio se biti golman? Da. Zašto? Zato što je moj taja bio golman. 11 godina dolazim iz Zagreba. Zao sam čuo, jer sam htio ići na neki nogometni kamp i ovo mi se činila kao najveća prilika. I lijepo je stvarno. Pa 2 puta tjedno treniram, doma da sam se zabavljam s loptom, već 5-6 godina i tako. A misliš jednog dana biti pravi nogometaš ovaj? Šta ti je potrebno da bi to bio? Šta misliš da je najvažnije od toga? Pa tio bi, ali mislim da je prvo najvažnije dobro igrati i naučiti se i biti pošten. Evo. A recimo, bitna škola uz nogomet? Je. Je, bitna je, jer ako ti se nešto dogodi u karijeri, moraš imati školu. Gdje su djeca, tu je njihova najveća podrška, a to su njihovi roditelji te bake i djedovi. Tako je uz broj od 100 djece već na samom otvorenju kampa gotovo duplo toliko roditelja budno pratilo pokrete svojih malih nogometnih virtuoza. Šta očekujete u biti od ovog kampa? Želimo da se dobro zabavi, došli smo iz Njemačke na godišnji, tu mi živi brat. On ga je u principu i prijavio, to mu je bilo kao malo iznenađenje i tako. A bitno je samo da se on zabavi, da se izmori i da može bolje spavati, to je to. On je 2009. Znači, u ovoj dobi je vjerovatno samo zabava i da trče, da nije doma pred kompjuterom i tako. Kamp Real Madrida u Splitu trajat će sve do petka, a sadržaj će biti šarolik. Osim nogometne igre, bit će tu i promocija knjige te razgovor sa sportskim psiholozima i radionica za roditelje. Sve u svemu jedna lijepa priča, baš kako i priliči kraljevskom klubu. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv.
Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.